Dobar vam večer. Počinje Dnevnik. Evo što smo vam pripremili između ostaloga. KBC Osijek ima novi uređaj s kojim se lakše postavlja dijagnozu osobama s vrtoglavicom i poremećajem ravnoteže. Uz dva dječja igrališta postavljene nove sprave za vježbanje na otvorenom, a grad najavljuje veća ulaganja u obogaćivanje sadržaja za zdrav način života. Općinski načelnici Osječko-baranjske županije s predstavnicima krovne udruge raspravljali o zajedničkim aktualnim problemima. Novi uređaj za obavljanje videonistamografije vrijedan približno pola milijuna kuna na klinici otorinolaringologije Osječkog KBC-a počeo je s radom prije mjesec dana. Osobama s problemima koje definiraju kao vrtoglavicu ili poremećaj ravnoteže, sada će biti puno jednostavnije postaviti dijagnozu i preciznije utvrditi koji su uzroci zdravstvenih poteškoća. Katarina Marolt nakon preboljene upale uha počela je osjećati simptome vrtoglavice i gubitka ravnoteže. Uskoro se javila liječniku, nakon čega je usmjerena na pretragu uređajem za videonistamografiju. Nisam samostalna, ne mogu otići sama nekud i nemam vrtoglavice, nego me zanosi me lijevo, desno, ne mogu reći na koju stranu, na oba dvije, ako se naglo okrenem ja bi pala, moram se uvijek držati za nešto. Uzroci ovakvog stanja mogu se otkriti nakon pretrage s nedavno nabavljenim uređajem koji se sastoji od posebnih naočala i rotirajuće stolice koje je KBC Osijek nabavio za pola milijuna kuna. Da bismo mi mogli normalno hodati, penjati se, silaziti ni stepenice u stepenice, potrebno je da nam uredno funkcionira sustav za percepciju prostora. Taj sustav sastoji se od pet dijelova, vestibularnog osjetila, centralnog živčanog sustava, vidnog sustava te površnog i dubokog senzibiliteta. Za utvrđivanje uzroka problema koriste se naočale sa funkcijom snimanja očiju, ali i rotacijska stolica. Uređajem se bilježe pokreti očiju pomoću minijaturnih infracrvenih kamerica koje su ugrađene za lijevo dvije, za lijevo dvije, za desno oko i te kamerice bilježe te pokrete, brze pokrete očiju, taj nistagmus. Prilikom obrtanja ispituju se kako je uho parni organ, istovremeno ispitujemo oba centra za ravnotežu i pomoću tog obrtajnog pokusa možemo ustanoviti da li ta naša oba centra za ravnotežu funkcioniraju. Zbog nepostojeće opreme i zastarjele dijagnostike koja bi zadovoljila potrebe pacijenata, dio ih se slao u Zagreb, a dio u Opću bolnicu Vukovar. Uz izvrstan kadar i novu opremu od sada to više neće biti potrebno. U zavodu rade dva profesora i jedan docent. Znači kadrovski smo apsolutno ekipirani, problem je bio uređajima. Evo, u fazi smo formiranja multidisciplinarnog tima. Navedenom timu priključit će se i neurolog, ali i fizijatar koji će raditi vestibularnu rehabilitaciju, čime će se upotpuniti usluga koja će biti na razini punokrvnog kliničkog bolničkog centra. Kao potvrda potrebe za ovakvim uređajem jasno govori i podatak kako 1/3 pacijenata u ORL ambulantama ima problema sa sluhom i ravnotežom. Uvijek se ističe kako je bolje prevenirati bolesti nego liječiti, a boravak na otvorenom i zdrav način života jedan je od najboljih vidova prevencije. Svjesni su toga i u gradu Osijeku koji je prošle godine izdvojio više od 300.000 kuna za obnavljanje ili modernizaciju dječjih igrališta. Na 20 igrališta uz dječja igrala postavljene su i sprave za vježbanje na otvorenom, za što zasluge jednim dijelom idu i velikom trgovačkom lancu. Na trgu Nikole Tesle, nedaleko Stare Kožare, donjograđani odnedavno imaju mogućnost vježbanja na otvorenom. Iako je snijeg dobrano zabijelio Osijek, hrabrih uvijek ima. Zasluge za postavljanje sprava idu velikom trgovačkom lancu. Društveno odgovorno poslovanje je u temeljima poslovanja naše tvrtke. Svakodnevno se trudimo da radimo i djelujemo u harmoniji sa lokalnom zajednicom. U Osijeku, evo ga, ponosni smo, imamo tri trgovine i u tom smislu vrlo smo ponosni što smo imali priliku financirati sprave za vježbanje za građane Osijeka u gradskim četvrtima Donji grad i Tvrđa. Poseban naglasak u sklopu tog društveno odgovornog poslovanja stavlja se na financiranje projekata koji potiču zdrav način života, s čime se složio i na čemu zahvalio i osječki gradonačelnik Ivan Vrkić. Mi na ovaj način pokazujemo da ulažemo u sport, u rekreaciju i u kvalitetniji život naših sugrađana.
sugrađana. Ne bismo to mogli da uz sredstva koja imamo u našem proračunu nema društveno odgovornih tvrtki koje žive zajedno sa svojom zajednicom i ovo je posebna prilika koju želim istaknuti i zahvaliti im upravo na tome što su učinili za grad Osijek. Grad je već ranije izdvojio značajna sredstva za obnavljanje i modernizaciju dječjih igrališta, ali i postavljanje sprava za vježbanje na otvorenom na 20 igrališta u gradu Osijeku. Mi smo u prošloj godini izdvojili negdje preko 300.000 kuna, u ovoj godini se uzdamo da ćemo još i više, negdje obnavljamo, negdje dodajemo, a posebice pripremamo, evo, to smo u završnoj fazi, na trgu u Donjem gradu Vladimira Nazora i tamo ćemo to pojačati jer naši sugrađani traže da ima puno djece i da to još dodamo tamo određena igrala. Kako se radi o prioritetnom komunalno-infrastrukturnom zahvatu, nova se igrala na radost donjogradske djece očekuju već ovog proljeća, čim vremenske prilike omoguće početak građevinske sezone u gradu na Dravi. Osnovne teme Petrijevačkog sastanka općinskih načelnika Osječko-baranjske županije s vodstvom Udruge općina Republike Hrvatske bila su aktualna situacija u hrvatskoj samoupravi i posebice pitanje njene reforme, zatim financiranje pojedinih općinskih, infrastrukturnih i komunalnih projekata, kao i općenito trenutačno stanje na hrvatskome selu. Poseban naglasak pritom je stavljen na Zakon o poljoprivrednom zemljištu. Osnovne teme Petrijevačkog sastanka 16 općinskih načelnika Osječko-baranjske županije s vodstvom Nacionalne udruge općina bile su aktualna situacija u samoupravi i dileme oko najava njene reforme. Sudionici su se usuglasili kako je sadašnji ustroj s oko 550 općine i gradova potreban i održiv. Domaćin načelnik općine Petrijevci potkrijepio je to stajalište vlastitim primjerom. Općina koja je u proteklih evo gotovo 24 godine zaista uspjela riješiti niz komunalnih projekata, društvene infrastrukture, a pogotovo razvoj društvenog života. Tako da je u Petrijevcima napravljena nova plinovodna i vodovodna mreža, telefonija, izgrađena je gospodarska zona, isto tako nova škola, nova sportska dvorana, detaljno je rekonstruirana zgrada dječjeg vrtića, crkva. I to nije sve u općini u čijim naseljima Petrijevci i Satnica živi oko 3000 stanovnika. Siguran sam samo u jedno, da nismo bili jedinica lokalne samouprave, da puno toga ne bi napravili da smo bili neko prigradsko naselje, bilo koje grada ili bilo ko da nam je bio i dobar i prijatelj od ovoga, ne bi se toliko uložilo u Petrijevce i Satnicu da nismo bili samostalna jedinica lokalne samouprave. Poseban naglasak stavljen je na započetu proceduru novog zakona o državnom poljoprivrednom zemljištu u čijem filtriranju udruga općina aktivno sudjeluje. Ono što smo zahtijevali od Ministarstva poljoprivrede, to jest od gospodina ministra Tolušića, da nećemo ići u nikakve izmjene i dopune zakona, već idemo u novi zakon o državnom poljoprivrednom zemljištu. Prije 15 dana je odrađen prvo povjerenstvo gdje i nacionalna udruga ima svoje članove, gdje smo jednostavno iznijeli svoje primjedbe na stari zakon i gdje je dogovoreno, usaglašeno sa svima koji su bili da se ide u pripremu novoga zakona. Očekuje se kako će pročišćena verzija novog zakona u saborsku proceduru ući u lipnju, a novi zakon biti donesen u rujnu ove godine. Naš zahtjev u tome svemu će biti da vratimo raspolaganje jedinicama lokalne samouprave, znači sve one jedinice lokalne samouprave koje su imale napravljene programe raspolaganja, koji su stavljeni stand by prilikom donošenja novog zakona, vratiti nazad sve one jedinice koje su to imale, znači programe raspolaganja za prodaju, za zakup, za koncesiju, za povrat, da jednostavno i koje su odradile natječaj da one ponovo počne s time raspolagati. Što se tiče financiranja infrastrukturnih projekata sredstvima EU, predsjednik udruge općina kaže kako već 2 godine samo objavu natječaja čekaju dokumentacijski pripremljeni općinski projekti ukupne vrijednosti 1 milijardu eura. Općine s pravom puno očekuju od nove porezne politike kao i ostalih poteza vlade. Uključeni smo u sva radna tijela od saborskih odbora, od radnih skupina u ministarstvima, evo što je Đuro rekao, pogotovo ova vlada evo sa premijerom Plenkovićem pokazala veliki interes za lokalnu i područnu samoupravu. Prvi put je održan, Đuro, ne znam da li sam spomenuo ovaj sastanak sa premijerom i svim ministrima. Načelnik općine Ernestinovo Stjepan Grajf pozvao je na puno češće i koordiniranije aktivnosti Nacionalne udruge općina.
Uz neke tradicionalne ovisnosti posljednjih su se godina pojavile i ovisnosti modernog doba, poput one o društvenim mrežama, ali i takozvanim legalnim drogama. Jedan od najčešćih uzroka ovisnosti među mladima je nedostatak zanimljivih i kreativnih sadržaja koji bi ispunili njihovo slobodno vrijeme. Problem je prepoznao Osječki centar za nestalu i zlostavljanu djecu. Valentina i Ivana maturantice su Osječke ekonomske škole, odnosno prirodoslovne gimnazije. Slobodno vrijeme često provode u izlasku i druženju s prijateljima, a kako to obično biva u tim godinama, nađe se tu i pokoj alkoholno piće ili cigareta. Moje društvo i ja se ipak držimo neke granice, ali susrećemo se s puno njih koji također ne znaju te granice i smatraju da se zabaviti ne može bez alkohola. Također sve češće se koriste cigarete kao sredstvo, pogotovo u školi, znači tijekom odmora ne može se čekati, odmah se ide van. Moje društvo i ja se uglavnom pokušavamo kloniti takvih ljudi, naravno ako smo u takvoj situaciji da možemo pomoći nekom, to ćemo i napraviti, ali uglavnom, dakle, imamo tu nekakvu granicu koju ne prelazimo kada su u pitanju alkohol i cigarete. Ivan i Valentini, osim prijateljstva, zajedničko je to što su gotovo 4 godine korisnice srednjoškolskog đačkog doma, koji ne pruža samo smještaj za 120 učenica koje se školuju u Osijeku, već i odgaja te djevojke. Mi smo tu da im pružimo smještaj i prehranu, ali naš naglasak je na odgoju, dakle na odgojnim aktivnostima koje učenice u stvari su moguće, im je samo to organizirati u večernjim satima. Imamo lepezu slobodnih aktivnosti, imamo profesor, odgajatelje koji su različiti struhka i na neki način pokrivaju od likovnosti, od dramsko-recitatorskih, odnosno kulturnih aktivnosti do sporta. A upravo je kvalitetno provedeno slobodno vrijeme jedna od najboljih prevencija ovisničkih ponašanja. To je prepoznao i Osječki centar za nestalu i zlostavljanu djecu i s brojnim partnerima pokrenuo hvalevrijedan projekt pod nazivom Prevencija po mjeri mladih. Djeca koja su na neki način smještena u institucijama, bilo odgojnim ili odgojno-obrazovnim, sklonija su nekom rizičnom ponašanju i njih smo prepoznali kao ranjivu skupinu. Također, djeca koja se nalaze u srednjoškolskim domovima, pogotovo učenici prvih razreda, oni znači doživljavaju veliki stres zapravo prelaskom iz osnovne u srednju školu. Pa taj stres i neprilagođenost okolini često pokušavaju liječiti na pogrešne načine, zaranjanjem u neku od ovisnosti, kako ovih tradicionalnih poput alkohola, cigarete, kocke ili droge, tako i ovisnosti modernog doba, poput interneta ili takozvanih legalnih droga. To su, dakle, u biti sintetičke droge koje su sastavni dijelovi inače nekih sredstava koji su legalni za korištenje, poput osvježivača prostora, soli za kupanje i slično, što nažalost mladi iz neznanja i velike količine ludosti, moram to tako reći, onda koriste kao sredstvo ovisnosti na način da, ne znam, sa soli za kupanje, što bi se reklo, posole malo cigaretu. Organizacijom kreativnih i poučnih radionica u ustanovama koje pružaju smještaj mlađoj populaciji, takvom bi se ponašanju trebalo stati na kraj. Te smo vidjeli da je zapravo njima potrebno osnažiti ih, da se znaju izboriti za sebe, da ojačaju svoje samopoštovanje, da znaju izvući se iz nekog sukoba, recimo suradnjom, kompromisom, da znaju asertivno komunicirati i slično, i samim time oni zapravo jačaju neke svoje mehanizme u borbi protiv ovisnosti, bilo koje vrste. Na kraju dnevnika vodimo vas na čijanje perja, krunjenje kukuruza. Tek dio je to bogatoga sadržaja prvoga aprela organiziranog u Etnološkom centru Barenjske baštine. Barenjska baština iznimno je zanimljiva gostima izvana, što dokazuje i podatak o 5000 posjetitelja koji su od svibnja prošle godine posjetili Etnološki centar Barenjske baštine. U Etnološkom centru Barenjske baštine otputovali su u prošlost, na nekadašnje prelo. Žene su tada izrađivale nošnje, čijale perje, štrikale i vezle, a bila je to prilika i za pjesmu, ples i druženje. Uključili smo znači gotovo sve udruge s područja Baranje. Naravno, nismo zaboravili ni predstavnike nacionalnih manjina, tu je srpska i mađarska nacionalna manjina i naravno hrvatska većina. Šokadiju smo uključili, svi su uključeni, svi su iznimno zadovoljni. Radimo ručne radove, znači radimo sve ono što su nekada radile naše bake, tradicijska jela, smo uprizorili krunio se kukuruz, čijalo se perje i evo svi smo zajedno, okupili smo sve. Gospođa Jela izrađivala je na prelu rukav muške rubine iz svog barenskog kraja. Baka smo naučili, prenosi se to s koljena na koljeno, je to ljubav prema tome se gaji
i tako da eto, to nas održava. Pa da, da i na selu sam odrasla i eto, to volim, eto, uvijek sam išla na kudove, plecala i učestvovala u tome i divila se toj svoj našoj ljepoti baranjskoj. Gospođa Ružica prikazala je kako se nekada krunio kukuruz i to se u prošlosti radilo na prelu, koje ona sama naziva starinskim Facebookom. Očijanja perja preko krunjanja kukuruza, razna jela, ja kažem, tu je cijela obitelj bila uvijek prisutna, od najstarijih koji su priče pričali za djecu koje su gradili bunare, mladi koji su namigivali jedni drugima gdje su se stvarale ljubavi, jel? A isto tako i starije osobe koje su, neke su radile ručne radove, neki su štrikali, neki su pleli, neki su, uglavnom svako ima svoj, dok su muški više oko pića bili, oko toplog vina i rakijice, uglavnom družilo se i to prekrasno druženje je činilo svoje da, da se ljudi ne otuđe. Kao i nekada u prošlosti čijalo se i perje. Pero po pero se pripremalo za bogate jastuke koje je mlada djevojka nosila u miraz. Prela su bila mjesto gdje su se saznavale novosti, ali i pripremalo za dolazak proljeća. Sve se to radilo da se skrate, kažem, dugi zimski dan i da se uradi nešto što je korisno. Vi, koji ja znate da je perje mekano, ugodno, i kada baranju ovije zima, kada se ušuškate u toplu perinu i na topli pernati jastuk, nema zime. Na prelu su se nerijetko rađale i simpatije pa i sklapali brakovi, no tada su vrijedila potpuno drugačija pravila igre. Sve se moralo odvijati krišom ispod oka. Škicnio si snaša, ali nisi smio kod djevojke i kod danas. Mama joj čuva, nema, žuti karton odmah kume. A tako isto i tata. Ti sad on, ni se karte, mi sjedimo, momčići već oko njih. Stari sam baci pogled, lele tebi, ako se vidio. I onda si imao šanse, ideš u crkvu, nedjelju vidiš ju, poslije podne na večernu, ili sad je pokladno jahanje, svagdje. Djevojka je bila uz majku. To se čuvalo. I sad rezultat toga čuvanja, znate šta je? Kad čujemo na televiziji, ovo ono, čestitamo 50 godina braka. Rezultat toga je 50 godina braka, znači zajedništvo. Danas mi je žao mladosti što nema toga više. Baranjska baština iznimno je zanimljiva posjetiteljima Baranje, što dokazuje i kako je Etnološki centar Baranjske baštine od svibnja prošle godine posjetilo više od 5000 posjetitelja. S velikim su nestrpljenjem ljubitelji sporta, posebice tenisa, iščekivali susret prvoga kola svjetske skupine Davis Cupa u kojem hrvatska muška reprezentacija od 3. do 5. veljače ugošćuje Španjolsku predvođenu legendarnim Rafaelom Nadalom. 5000 ulaznica za ovaj meč planulo je za svega nekoliko sati internetske prodaje, pa se razložno očekivao velik spektakl u osječkoj dvorani Gradski vrt. Nažalost, dolazak u Osijek definitivno su otklonili najbolji hrvatski tenisači Marin Čilić i Borna Ćorić. Čilić se bezuspješno pravda psihofizičkim umorom na samom početku nove sezone, dok se iza Ćorićevih prozirnih opravdanja o bolnom koljenu očito skriva neslaganje s izbornikom Željkom Krajanom. Odustancima Čilića i Ćorića zakinuti i razočarani ostaće svi hrvatski, ali i svjetski ljubitelji tenisa. Iluzorno je i očekivati kako je s pričuvnim snagama moguće iznenaditi Nadala i društvo. Moram kao građanin izraziti žaljenje i pomalo mi je nevjerojatno da se događa ovo što se dogodilo, dakle da mi nemamo na našoj razini prave predstavnike i nisam siguran da mi neće neko prigovoriti i ne znam jesam li imao sve elemente kad sam izdvajao javni novac iz grada Osijeka za jednu veliku manifestaciju koja je sasvim sigurno po onome, po najavama koje sad imamo ispod one razine očekivanja. I sutra će prevladavati pretežno oblačno vrijeme, ujutro mjestimice i maglovito, poslije podne su moguća kraća sunčana razdoblja, najvjerojatnije u Slavoniji. Puhat će slab sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura kretat će se između -9 i -5 Celzijevih, a najviša dnevne između -3 i 1 stupnja. Posljednjih dana ipak se malo lakše diše otkako su se temperature približile nuli. Uživajte jer čini se da neće još dugo. Doviđenja.